Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje, cijenjeni slušatelji, u vijestima Kupreškog radija poslušajte. Livno, u automobilu pronađena droga. Livno, potpisan ugovor za izgradnju druge faze poljoprivrednog centra. Vlada Federacije BiH rasporedila 7 milijuna za ceste. Dio ide i u Tomislavgrad. Donesene nove mjere za ublažavanje rizika od rasta kamatnih stopa. Danas crkva ulazi u Sveto Trodnevlje. Danas je Veliki četvrtak. Dana 4. travnja 2023. godine u 18 sati djelatnici policijske postaje Livno u ulici Zastinska Livno primijetili su parkirano motorno vozilo u kojem su se nalazile tri osobe. Uvidom u dokumentaciju utvrđeno je da se radi o osobama rođenim 2002., 2001. i 2003. godine u Livnu. Vizualnim pregledom vozila od strane policijskih službenika primijetili su PVC vrećicu u kojoj se nalazila zeljasta tvar koja svojim izgledom asocira na opojnu drogu marihuanu. O svemu navedenom upoznati su djelatnici odjela za suzbijanje i sprečavanje zlouporabe droga MUP-a Herceg-Bosanske županije koji su dolaskom na mjesto događaja obavili razgovor sa navedenim osobama, nakon čega su ih pozvali u prostorije MUP-a na daljnju kriminalističku obradu tijekom koje je osoba rođena 2002. godine ispitana u svojstvu osumnjičenika na okolnosti počinjenog kaznenog djela, posjedovanje i omogućavanje uživanja opojnih droga iz članka 239 Kaznenog zakona Federacije BiH, dok su osobe rođene 2001. i 2003. godine ispitane u svojstvu svjedoka. Daljnji operativni rad je u tijeku. U uredu livanjskog gradonačelnika jučer je potpisan ugovor o izvođenju radova između grada Livna i Intertrgovine d.o.o. iz Tomislavgrada. Riječ je o ugovoru za izgradnju poljoprivrednog centra faza 2. Potpisnik u ime grada Livna je gradonačelnik Darko Čondrić, a u ime Intertrgovine direktorica Željka Zorić. Vrijednost ugovora je 79.385,66 konvertibilnih maraka. Dio sredstava u iznosu od 200.000 kuna grad Livno je dobio od Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Vlada Federacije BiH danas je na prijedlog Federalnog ministarstva prometa i komunikacija usvojila tri programa utroška sredstava, kapitalni transferi javnim poduzećima utvrđenih u proračunu Federacije BiH za 2023. godinu u ukupnom iznosu od 7 milijuna maraka. 4,5 milijuna maraka namijenjena su za brzu cestu Sarajevo-Tuzla. Izrada glavnog projekta i eksproprijacija na ovoj brzoj cesti pod dionica Vitalj Gojakovići. 2 milijuna maraka bit će izdvojena za sufinanciranje izgradnje 12. transverzale spoj od Stupske petlje do aerodroma Sarajevo, te 500.000 maraka za rekonstrukciju dijela Tomislavgradske obilaznice. Agencija za bankarstvo Federacije BiH donijela je nove podzakonske akte. Odluku o privremenim mjerama za ograničavanje izloženosti banke
i odluku o dopuni odluke o privremenim mjerama za ublažavanje rizika od rasta kamatnih stopa koje stupaju na snagu danom donošenja. Agencija je priopćila da kontinuirano prati rizike i promjene koje mogu utjecati na ekonomske uvjete i stanje u bankarskom sustavu, a prije svega rizike koji se odnose na značajno povećanje kamatnih stopa, jer su ovi rizici prisutni i u 2023. godini. Danas je Veliki četvrtak, dan kojim počinju dani Vazmenog trodnevlja, a na taj dan crkva se spominje posljednje večere na kojoj Isus Krist uoči muke i smrti ustanovio Euharistiju i sakrament svećeništva. Na Veliki četvrtak Krist je učenicima ostavio zapovjed bratske ljubavi. U svakoj se biskupijskoj zajednici ujutro na Veliki četvrtak slavi misa posvete ulja, na kojoj biskupi i svećenici koji su dio dijecezanskog svećenstva obnavljaju obećanja sređenja. Blagoslivljaju se i ulja za slavljenje sakramenata, katekumensko ulje, ulje za bolesničko pomazanje i svetu krizmu. Uvečer na misu Večere Gospodnje stavljen je naglasak na znak bratske ljubavi, pa na toj misi svećenik pere noge vjernicima. Slušali ste vijesti Kupreškog radija. Sponzor vijesti Kupreškog radija Tomprom d.o.o. prodajni centar Kupres.